više odgovara mojim potrebama. Neću joj biti neki sportista, sad više ne moram da kodam sa štakom i da prosim. Da prosim! Ti znaš da me uvijek izjedala savjest što sam u kafani onako olako izgubio nogu. Izgubio nogu! A ti si mi je sad vratio! Hvala ti, dragi čale, hvala dragom Bogu! I hvala estetskoj protetici! Čačinko ime koje kaže.